Na krvavim bojnim poljima Drugog svjetskog rata jedna je borbena jedinica dobila reputaciju najboljih ratnika nacističke Njemačke. Ova brutalna i fanatična elita tjerala je strah u kosti neprijateljima. Waffen-SS bili su predani borci, iznimno vjerni i nisu vjerovali u poraz ili predaju. Ubojita sila otkriva najmračnije tajne najozloglašenije vojne organizacije u povijesti. Kada bi se savezničke snage sukobile s odredima SS-a, znali su da im neće biti lako i da će vjerojatno doći do krvave borbe. Oni su bili Hitlerovi vitezovi tame, postrojbe Waffen-SS-a. Vrijeme je za oružje. Ubojita sila, Waffen-SS, njemački odredi smrti. Odredi Waffen-SS-a bile su Hitlerove elitne borbene postrojbe. Bili su to najubojitiji odredi na bojnim poljima Drugog svjetskog rata, koji su se svi bojali. Bila je to skupina ljudi koji su bili neizmjerno opaki, ideološki motivirani, nisu zavrijedili divljenje, ali poštovanje u svakom slučaju jesu. SS ili Schutzstaffel, što na njemačkom znači osobni čuvar, pretvorili su se u veliku političku vojnu silu, no osnovani su kako bi štitili Hitlera. Riječ Waffen na njemačkom znači naoružan. Postrojbe Waffen-SS-a bile su produljena borbena ruka SS-a. Nisu samo štitili, nego i napadali. Kada bi se redovne njemačke pješadijske postrojbe povukle, Hitler bi na bojište poslao Waffen-SS. Pretvorili su se u veliku vojsku od gotovo milijun vojnika. Potporu su im pružali tenkovi, topništvo i najbolje oružje Drugog svjetskog rata. Te su se elitne postrojbe borile do posljednjeg daha i na ruskom frontu. Waffen-SS do temelja su izmijenili način na koji su se bitke do tada vodile. Bile su to elitne borbene postrojbe. Mračna strana ove velike vojske bila je dobro poznata. Njihov je fanatizam doveo do velike mržnje i strahota holokausta. Njihovo je ime zauvijek postalo sinonim za rasnu mržnju i najstrašnije ratne zločine. Postrojbe Waffen-SS-a bile su usko povezane sa sustavom koncentracijskih logora. Ta su dva pojma neodvojiva. Ovi Hitlerovi pristaše postali su ozloglašeni po svojoj hladnokrvnosti, kojom su ubijali na bojnom polju, ali i izvan njega. Vojnik Waffen-SS-a bio je pravi borbeni stroj. Pri ruci mu je uvijek bio ceremonijalni bodež, simbol vjernosti do smrti. Kratko mu je oružje bio ubojiti pištolj Luger, nezaboravnog dizajna. U ruci mu je uvijek bila spremna puška Sturmgewehr, prva jurišna puška u povijesti. U onoj vrijeme to bilo tako napredno oružje da se njegov utjecaj osjeća i danas. Ova oružja zajedno s tenkom Tigar i strojnicom MG-42 bila su daleko ispred svoga vremena. Izvršila su ogroman utjecaj na budući način ratovanja. No na samom početku ovi su Hitlerovi nasljednici koristili samo najosnovnije oružje. Vraćamo se u prošlost i pratimo razvoj postrojba Waffen-SS-a. Pozabavit ćemo se ljudima, strojevima i događajima koji su oblikovali povijest ovih elitnih borbenih postrojba. Vraćamo se u 1929. kada su pripadnici SS-a bili naoružani palicama i bokserima. Više od 200 pripadnika SS-a bili su snaga iza čovjeka koji će cijeli svijet uskoro gurnuti u duboki ponor. Adolfa Hitlera. Velik broj pripadnika nacističke stranke bili su ulični nasilnici. Lutali su ulicama i tukli komuniste, socijaliste i slične. Bili su to ulični nasilnici. U to su vrijeme bili tako odani Hitleru da su izvršavali apsolutno svaku naredbu koju im je dao.
Do 1934. godine odredi SA, odnosno Sturmabteilung, što na njemačkom znači jurišne postrojbe, postale su glavni suparnici SS-a unutar nacističke stranke. Adolf Hitler odlučio izbrisati ovu prijetnju svom političkom uspjehu i naredio ubojicama SS-a da pobiju više od 80 ljudi u noći dugih noževa. U noći dugih noževa odredi SS-a poubijali su sve istaknute pripadnike SA i tako postali elitni odredi nacističke stranke. Do 1940. Waffen-SS postao je vojni ogranak Hitlerove nove elite. Na čelu im je bio Heinrich Himmler, Hitlerova desna ruka. Oni koji su se htjeli priključiti ovim elitnim odredima trebali su biti u dobroj tjelesnoj formi, odani nacističkim idealima i morali su zadovoljavati Himmlerove zahtjeve za rasnom čistoćom. Postojali su vrlo strogi rasni kriteriji. Morali ste biti visoki najmanje 175 cm. Niste smjeli imati pokvarene zube ni nositi naočale. Morali ste dokazati svoje arijevsko podrijetlo 1750. godine. Smatrani su predvodnicima nacističke stranke i bilo je iznimno teško priključiti se tim postrojbama. Vratimo se u razdoblje Prvog svjetskog rata. Njemci su tada imali teško naoružane postrojbe pod nazivom jurišne postrojbe. Nadali su se da će ove male, brze postrojbe prodrijeti u savezničke redove i prekinuti krvavo ratovanje u rovovima koje nikamo nije vodilo. Bile su to male skupine vojnika, naoružanih laganim oružjem, ranim strojnicama, granatama, bodežima i bajunetama. Dakle, svime što se koristilo za ratovanje iz blizine. Njemačke su jurišne postrojbe rabile i revolucionarno novo oružje, prvu kratku strojnicu u povijesti, MP-18. Bila je to prekretnica u naoružanju, potpuno automatska strojnica. Kratka i malena i zato ste s njome vrlo lako mogli manevrirati u rovu. Mogla je proizvesti vrlo veliku vatrenu moć. MP-18 bila je spoj ubojite vatrene moći ranih njemačkih strojnica poput Maxima i praktičnosti puške. Teška samo 4 kg, ispaljivala je više od 400 metaka u minuti. MP-18 bila je malena, ali ubojita. Ovo je bilo iznimno dobro oružje za ratovanje u rovovima. Kako bi što bolje iskoristili povećanu vatrenu moć ranih strojnica, Felix Steiner i Paul Hauser, pripadnici jurišnih odreda iz Prvog svjetskog rata došli su na ideju na kojoj će se temeljiti obuka SS postrojba. Obojica su bili veterani Prvog svjetskog rata koji su svojim očima vidjeli agoniju ratovanja u rovovima. Bilo im je jasno da će se na bojnom polju Drugog svjetskog rata vojnici morati moći lakše kretati. Zahvaljujući Steinerovim i Hauserovim zamislima, pripadnici Waffen-SS-a postali su mobilniji na bojnom polju i pretvorili se u napadačku snagu koja je mogla prodrijeti u neprijateljske redove i poraziti ih. Svaki treći kandidat nije uspio proći napornu obuku. Bila je to prava vojna obuka, iznimno stroga i teška. Bio je to način selekcije onih koji su zaslužili postati pripadnici Waffen-SS-a, slično obuci američkih marinaca. Na taj su se način rješavali onih koji jednostavno nisu imali predispozicije. Prvi put svi su zajedno prolazili obuku od časnika do najobičnijih vojnika. U samom ratu vojnici se ne bore za Boga, domovinu, zastavu ili Führera, bore se jedan za drugoga. U ovim je postrojbama osjećaj jedinstva i povezanosti bio iznimno jak i zato su one imale takvu snagu na bojnom polju. Postrojbe Waffen-SS-a bile su vrhunske, a kada je u pitanju oružje, bili su ispred svoga vremena. U Drugom svjetskom ratu koristili su novu i revolucionarnu vrstu oružja. To će oružje promijeniti način ratovanja u svijetu. Bila je to prva jurišna puška na svijetu. Hitler joj je nadjenuo ime Sturmgewehr. Bila je to prva jurišna puška srednje kalibra u vojnoj upotrebi. Spoj klasične puške i strojnice.
Da bismo saznali kako je nastao Sturmgewehr, moramo se vratiti strojnici MP-18. Ovu je ranu strojnicu dizajnirao Hugo Schmeisser. Schmeisser je poslije spojio ubojiti potencijal vatrene moći kratke strojnice i preciznost automatske puške. Konačni proizvod njegove zamisli bio je Sturmgewehr. Ravno u centar. Ova je strojnica s preciznošću mogla ispaliti više od 500 metaka u minuti na udaljenost od 365 metara. No što je najvažnije, mogao ju je nositi samo jedan vojnik. Je li vam ovo dovoljno ili želite još? Ova će jurišna puška promijeniti način ratovanja u sljedećih 60 godina. Ova je strojnica preteča Kalašnjikova M16 i svih ostalih jurišnih pušaka koje se danas koriste po cijelom svijetu. Za mene je to najznačajnije ručno vatreno oružje u 20. stoljeću. No, Sturmgewehr je imala većeg i razornijeg brata. Američki ratni obavještajci opisali su ga kao najizuzetnije oružje toga tipa ikad proizvedeno. U rukama pripadnika Waffen-SS-a proizvodio je ubojitu vatrenu paljbu. U američkim propagandnim filmovima onog vremena tvrdilo se da više laje nego što grize, a zapravo je grizla 10 puta jače nego što je lajala. Bojna polja Drugog svjetskog rata pretvorila su se u vihor streljiva koje je sijalo smrt. Postrojbe Waffen-SS-a imale su najbolje oružje tog vremena i ni pod koju cijenu nisu se povlačili. Do kraja 1942. godine veliki je broj vojnika bio poginuo, a smanjila se i količina dostupnog materijala za proizvodnju oružja. Waffen-SS-u bila je potrebna nova strojnica koja se mogla proizvesti jeftinije i brže. Njemački su stručnjaci za oružje konstruirali jedno od najubojitijih oružja u Drugom svjetskom ratu, MG-42. Bilo je to smrtonosno oružje. Moglo ispaliti 1200 metaka u minuti, što je bilo puno više od 600 do 800 metaka, koje su strojnice u to vrijeme ispaljivale. Bilo je to razorno oružje. Masovno je proizvedeno gotovo 500.000 strojnica MG-42. Izrađivane su od čelika i plastike, a za proizvodnju je trebalo upola manje vremena nego za MG-34. Ovo je MG-42, Maschinengewehr 42. Za proizvodnju MG-34 trebalo je jako puno vremena. MG-42 proizvodio se jednostavnim rezanjem i varenjem prešanog lima. MG-42 ispaljivao je više od 1200 metaka u minuti. Paljba iz ove strojnice imala je razarajući učinak. Ovdje vidite što se događa meti kada se na nju puca s 400 metaka. Uništena je. Ovakva vatrena moć uljeva veliku sigurnost. Naravno, uljeva je vama, a ne vašem neprijatelju. U Normandiji ljeta 1944. MG-42 britanske snage zasuo kišom smrtonosnih metaka. Britanci su tada još rabili spremnike i ispaljivali znatno manje metaka u minuti od MG-42, koja je ispaljivala najviše metaka od svih jednocijevnih strojnica u povijesti. Zvuk koji je ovaj novi ubojiti stroj proizvodio tjerao bi strah u kosti svih onih koji su imali nesreću naći mu se na putu. Zvuči kao kad parate velik komad platna. Ima jak psihološki učinak. Svaki put kada bismo čuli taj zvuk, znali bismo da je to njemačka strojnica. Imali smo neku vrstu strahopoštovanja prema njoj. Bila je vrlo moćna. Ova će strojnica vrlo brzo dobiti nadimak Hitlerova cirkularna pila. Strojnica bi tako brzo ispaljivala metke da ste jedva mogli čuti prelazak s jednog metka na drugi. Zato su je i nazvali kružna pila. Američka je vojska propagandnim filmovima pokušala umanjiti faktor straha vezan uz ovo smrtonosno oružje. Ovo je nova MG-42. Ova njemačka strojnica brzo ispaljuje metke. Ali pravi je vojnik može zaustaviti. Zapamtite, jače laje nego što grize. Kako bi podigli moral američkim vojnicima, u propagandnim filmovima se govorilo da jače laje nego što grize.
To im zapravo nije bilo jako pametno jer je grizla 10 puta jače nego što je lajala. Strojnica MG-42 omogućila je pripadnicima Waffen-SS-a da održe nadmoć nad neprijateljem. Taktika kretanja vojnika promijenila se kako bi se omogućila smrtonosna paljba ove strojnice. Kretanja vojnika bazirala su se na zamisli da se ta strojnica približi neprijateljskim linijama u tolikoj mjeri kako bi ih se moglo nadjačati i zauzeti njihove položaje. Jedinice SS-a usmjerile su teški metal protiv svog neprijatelja. Njihova filozofija, teška paljba i teška smrt. Ne iznenađuje činjenica da su im i pištolji slijedili ovu smrtonosnu tradiciju. 1908. godine prvi put se počeo koristiti pištolj nezaboravnog dizajna. Postao je omiljeno oružje postrojba SS-a, 9mm pištolj Luger. Ovo je zloglasni pištolj Luger. Luger je poput švicarskog sata. Svaki dio označen je sa zadnje dvije brojke serijskog broja zato što su se dijelovi pojedinačno montirali na pištolj. Odstupanja su malena i vrlo je precizan. Luger je postao kultni pištolj, modernog izgleda i iznimno poželjan. Bio je vrlo precizan, kvalitetno izrađen, ali najviše od svega vrlo seksi. Odlično izgleda i vrlo je lak za korištenje. Lugerova drška pod kutom omogućila je da njime pucate iznimno jednostavno. Ima jako dobar kut drške i zahvaljujući dizajnu samog pištolja mogli ste naciljati metu zatvorenih očiju. A kad ste otvorili oči, meta je bila savršeno naciljana. Razlog je bila odlična usklađenost ruke i ciljnika. Pištolj će pogoditi svako mjesto prema kojem usmjerite pištolj. 8 hitaca u nečija prsa i to je to. Luger je bio vrlo precizan, ali zbog te njemačke preciznosti nepredvidljiv na blatnom i krvavom bojnom polju. Njemačka je vojska primijetila kako je osjetljiv na blato i prašinu. Taj problem nije riješen promjenama u dizajnu samog pištolja, nego njegove futrole. Vojna futrola PO-8 je neka vrsta rukavice za pištolj koja usko prijanja uz njega i štiti ga od prašine, blata i kiše. Jednostavno ste ga mogli izvući, otkočiti ga i u ruci ste imali jedan od najbržih vojnih pištolja na svijetu. U oslobodilačkom pohodu savezničkih snaga na Europu, Luger je bio najbolji ratni suvenir kojeg ste se mogli dokopati. Bilo je to vrlo cijenjeno oružje među pripadnicima savezničkih snaga. No, saveznici su vrlo brzo naučili da ih nije pametno uzimati u ruke, ako su vas uhvatili s ovim pištoljem u ruci. Njemačka je vojska streljala zarobljenike uhvaćene s Lugerom. Takva je sudbina gotovo stigla Moffata Burisa, 24-godišnjeg satnika 82. zračno-desantne divizije. U travnju 1945. saveznici su bili nadomak Berlina, a Moffat je dobio zapovjed da ostane na svom položaju. No mladi je satnik uskočio u džip i krenuo vidjeti što se nalazi ispred. Nažalost, naletio je na njemačku vojsku. Prešli smo nekih 60 km i došli na pola puta do Berlina. Naletjeli smo na njemačke oklopne trupe. Bili smo okruženi tisućama tenkova, kamiona i oko 15.000 vojnika. Moffatu je bio potreban plan, i to brzo. Izašao sam iz džipa i krenuo prema vozilu u kojem se nalazio njemački satnik. Govorio je engleski. Rekao sam im kako sam došao prihvatiti njihovu predaju. Pogledao je naprijed i zapitao me jesam li lud. Bila su nas trojica u džipu. Rekao sam mu da je iza nas čitava armija padobranaca i tenkova, a da se Rusi nalaze iza njih. Rekao sam mu neka bira želi li se predati nama ili njima. Rekao mi je neka pričekam jer se htio konzultirati sa svojim časnicima.
Ubrzo se vratio i izvadio pištolj. Pomislio sam, neću valjda umrijeti sad, na samom kraju rata. Okrenuo je pištolj i predao mi ga. Moffatu i njegovoj dvočlanoj vojsci predale su se njemačke oklopne postrojbe, a on je dobio i nezaboravan ratni suvenir. Bio sam ponosan vlasnik Lugera koji je pripadao njemačkom generalu. Donio sam ga kući, a poslije ga je jedan od mojih sinova izgubio. Htio sam ga ubiti. Zahvaljujući svojem ubojitom ručnom oružju, pripadnici SS-a bili su na glasu kao nemilosrdni vojnici, a njihovi tenkovi učvrstili su ovu reputaciju. Ubojita sila uskoro će osjetiti riku tigra. Bitke Drugog svjetskog rata obilježili su i čelični golijati, tenkovi. Waffen SS imale su tenk koji je tjerao strah u kosti savezničkim snagama. Pripremite se za bijeg kad čujete tigra. 20. travnja 1942. a Hitleru su upravo predstavili prvi prototip tenka Tiger. Bio je to rođendanski dar njemačkog naroda. Za Waffen SS ovaj tenk nije mogao doći u bolji trenutak. Bilo je to baš nakon teškog poraza na istočnom frontu. Svaki se pripadnik SS-a smatrao nad čovjekom. Smatrali su se boljima od drugih ljudi, izgledali su bolje od drugih ljudi. Smatrali su se dobrim dečkima. Namjerili su se na Ruse i šokirali se kad su shvatili da Rusi imaju bolji tenk od njih, T-34. Dotad su njemačke oklopne postrojbe koristile lake tenkove i one srednje veličine za razaranja u vrijeme Blitzkriga, odnosno munjevitog rata. No Adolf Hitler postao je opsjednut idejom o velikom oklopljenom tenku s ubojitim topom. Surađivao je s najboljim stručnjacima kako bi konstruirali Tigra, veliki tenk od 60 tona s ogromnim topom kalibra 88 mm. Ovaj top od 88 mm prvobitno se koristio kao protuavionsko oružje. Mogao je ispaliti projektil od 9 kg 9 km u zrak i rušiti velike bombardere. Njemci su ubrzo ustanovili da ovaj top može uništiti oklop tenka još ubojitijom snagom. Protuavionski top mora ispaljivati projektil velikom brzinom i imati dugu cijev. Na taj način postiže se pravocrtna putanja projektila. Otkrili su da top može uništiti oklop tenka ako iz njega velikom brzinom ispalite protuavionski projektil. Tigar i njegov ubojiti ugriz prvi su put korišteni tijekom napada na Leningrad u kolovozu 1942. Strah među savezničkim snagama ubrzo se proširio. Faktor straha je narastao do neslućenih razmjera. Listen to this. Reports Oberst attached Henschel boasted of new tank which would win the war. Armor twice as thick as existing tanks, it could travel under water and he wouldn't be surprised if it could even fly. Pretty well ahead with it too. Jedna od glavnih uloga koju je ovaj tenk imao bilo je izazivanje šoka. Neprijatelji su napadali tonama i tonama projektila protiv kojih su bili apsolutno bespomoćni. To je budilo velik strah među savezničkim snagama. Ako ste čuli zvuk tenkova po noći, tada znate kako strašno zvuče. Radi se o vrlo jakim motorima, kad ih čujete imate osjećaj kao da se motori zrakoplova zagrijavaju prije polijetanja. Čuje se i zvuk treštanja gusjenica. Kada ispaljuju projektile, također proizvode ogromnu buku. Ne čudi da ljudima tjeraju strah u kosti. Kopnena se vojska posebno bojala novog SS-ova supertenka. Moffat Buri svjedočio je razornom učinku Tigrova topa kad je raznio jednog njegovog suborca. Tigar je ispaljivao projektile iza nas.
Nosio sam baloner, na koji sam se u jednom trenutku spotaknuo. U tom je trenutku projektil od 88 mm prozujao iznad glave. Raznio je čovjeka koji je stajao ispred mene. Američki su padobranci pokušavali uništiti tenkove svime što im je došlo pod ruku, ali projektili su se jednostavno odbijali. Bilo je vrijeme da Tigar uzvrati udarac. Vidio sam kako se top tenka okreće i pogađa top i četiri vojnika koja su stajala pored njega. Raznio ih je u komadiće. Kada vidite takav prizor, nije vam sve jedno. Tigru u rukama SS-a u Europi se nitko nije mogao suprotstaviti. Taj tank bio ogroman, teško oklopljen i s razornim topom. Nađete li mu se na putu, loše vam se piše. Tigar se često sukobljavao s američkim tankom Sherman. Sherman je bio glavni tank savezničkih snaga, ali bio je manji, lakši i imao je puno slabiji top. Tigrov 88 mm top mogao je probiti Shermanom oklop od 7,5 cm na udaljenosti od 1,5 km. Shermanov je top bio neusporedivo slabiji. Tigrov top mogao je za nekoliko sekunda Shermana pretvoriti u hrpu rastaljenog metala. Tigrove ubojite moći bile su spojene s taktičkim manevrima njemačkih tenkovskih asova. Jedan od njih ušao je u povijest. Njegovo je ime Mihael Wittmann. Wittmann je bio pripadnik postrojba SS-a od kraja 30. godina prošlog stoljeća. Popeo se kroz njemačke vojne redove i postao časnik. Na Ruskoj se fronti iskazao kao veliki tenkovski as Drugog svjetskog rata. U lipnju 1944. Wittmann je priredio pravi pakao za britanski vojni konvoj u selu Villers-Bocage u Normandiji. Bio je veliki tenkist. Njegovi su ga se neprijatelji bojali, ali i poštivali ga. Njegova je taktika bila pogoditi prvo i zadnje vozilo u konvoju. Ostala vozila nisu mogla naprijed niti natrag, te su bila uhvaćena u vatrenu zamku. Ovaj as SS postrojba u jednom je danu uspio uništiti 27 neprijateljskih tenkova. Wittmann je postao legenda. Mislim da je to bio izniman primjer tenkovskog ratovanja u Drugom svjetskom ratu. U rukama postrojba Waffen-SS-a Tigar je bio vladar bojišnice. Bio je vrhunski spoj sve brže rastuće tehnologije proizvodnje tenkova i vatrene moći 88 mm topa. No proizvodnja ove opake ratne zvijeri jednostavno je bila preskupa i presložena. Za vrijeme Drugog svjetskog rata njemačke su tvornice proizvele samo 1300 ovakvih tenkova. Za usporedbu, Rusija je u tom razdoblju proizvela više od 57.000 tenkova T-34. Njemci nikada nisu imali velik broj Tigrova na jednom mjestu i u jednom trenutku. Zato im on nije mogao osigurati pobjedu. Postrojbe Waffen-SS-a nisu se mogle osloniti na Tigra jer jednostavno nisu mogli proizvesti dovoljan broj. Ratna stihija je buktala, a SS-ovci su se morali vratiti svojim korijenima. Hladnom, tvrdom čeliku. Koga god da ste napali, držeći je u ruci kao sjekiru, taj je bio gotov. Waffen-SS bile su najmoćnije i najzlobnije elitne postrojbe 20. stoljeća. Bili su naoružani najmodernijim oružjem i Adolf Hitler ih je slao na nemoguće zadatke. Kad je 1941. godine Hitler naredio invaziju na Rusiju, izdržljivost ovih postrojba dovedena je do krajnjih granica. Rat na istočnom frontu vodio se do posljednje kapi krvi. I njemačke i ruske snage bile su bezobzirne i ni za jedne ni za druge nije bilo predaje. Nije trebalo puno da dođe do krvoprolića. Zbog političke indoktrinacije pripadnici SS-a čvrsto su vjerovali u nacističke ideale.
Vjerovali su da ih nitko ne može pobijediti, osobito ne Rusi, koje su smatrali rasno inferiornijima. Indoktrinacija koju su pripadnici SS-a prošli za vrijeme obuke izbrisala je riječ povlačenje iz njihovog rječnika. Borili su se do posljednjeg čovjeka, do posljednjeg metka. To se i očekivalo od Hitlerovih pristaša. Po završetku obuke vojnicima SS-a uručili su ceremonijalni bodež. Bio je to simbol njihove odanosti Hitleru. Ovo je počasni bodež pripadnika SS-a. Na njemu piše Meine Ehre heißt Treue, što na njemačkom znači moja čast i moja odanost. Bio je to moto Waffen SS-a. SS-ov bodež na sebi ima drevne simbole, poput svastike. Hitlera je jako zanimao simbolizam. Zanimalo ga je sve što ima veze s okultnim i misticizmom. Vitezovi tame i slične stvari imale su namjeru utjerati strah u kosti neprijatelja i ojačati osjećaj ponosa na Treći Rajh. U početku rata redovite su njemačke postrojbe SS-ovce gledale s visoka. Nisu imali iskustva u borbi, nisu ih se bojali niti poštovali. Njemačka vojska nije imala visoko mišljenje o SS-ovcima. Bili su ponajprije politička sila. Bili su policajci, a ne vojnici. Morali su zavrijediti poštovanje. No uskoro su pripadnici SS-a počeli sijati strah bojnim poljem. U početku borbene sposobnosti SS-ovaca nisu bile na visokoj razini, no tijekom vremena izbrusili su ih i postali iznimno učinkoviti. Poslije su upravo oni provodili spašavanja čitavih postrojba. U srpnju 43. vodila se bitka za ruski grad Kursk. U toj su bitci teško naoružane SS-ove oklopne snage napale tenkovima. No Staljinova je Crvena armija postavila smrtonosnu obranu oko Kurska koja je uključivala pola milijuna protutenkovskih mina. Njemački su tenkovi morali ostati po strani, a postrojbe SS-a mogle su pokazati svoje sposobnosti u izravnoj borbi. Ovo je najosnovniji bajunet K-98. Bio je vrlo učinkovit u rovovskim bitkama i napadima iz blizine. Samo zabodete i okrenete. Bio je vrlo ubojit, posebice ako nije bio naoštren. Bilo je vrlo teško liječiti vojnika s ranama nastalim od tupe oštrice. Za razliku od nje, naoštrena je oštrica napravila fini rez i tako ste ranu mogli liječiti. U ratu bez ograničenja vojnici su u borbi rabili čak i najosnovnija oruđa koja su se u njihovim rukama pretvarala u ubojito oružje. Ovo je standardna lopata za kopanje rovova. Ima i dužu dršku od bajonete. Teža je i može nanijeti veću štetu. Držite li je kao sjekiru i napadnete čovjeku, bez problema možete razbiti glavu. Udarite li nekoga njome, taj gotov. Bezobzirna borba za Kursk završila je ruskom pobjedom. No postrojbe Waffen SS-a postale su neprijatelj kojega se trebalo bojati. U rujnu 44. savezničke snage izvele su zračni desant s ciljem oslobađanja Nizozemske. Operacija je nosila naziv Market Garden. Dvije divizije SS-a branile su gradić Arnhem. Mnogi su vojnici bili naoružani strojnicom koja je ispaljivala metke velikom brzinom i bila idealna za uličnu borbu. Njezino je ime Schmeisser, odnosno MP40. Ovo je originalna strojnica MP40, skraćenica MP znači machine pistol, odnosno pištolj strojnica. Prije Drugog svjetskog rata Njemci su bili razvili neke strojnice i kratke poput ove. Do 1940. proizvodili su ovakvo oružje koje je bilo vrlo učinkovito, prilično lagano i moglo ga se proizvesti od prešanog čelika. Također je to bilo prvo oružje koje bi imalo plastične komponente. Strojnici MP40 pogrešno su nadjenuli nadimak Schmeisser po poznatom njemačkom stručnjaku za oružje Hugo Schmeisseru. On je konstruirao MP18 i jurišnu pušku Sturmgewehr. Strojnica je dobila nadimak zato što je na spremniku za metke pisalo Schmeisser.
Schmeisser je bio vlasnik tvornice koja ih je proizvodila i zato je na spremniku bilo otisnuto njegovo ime. No zapravo on nije imao veze s konstrukcijom. Vojnici savezničkih snaga vidjeli su što je pisalo na spremniku i zato je nazvali Schmeisser. Schmeisser je zapravo konstruirao njemački stručnjak za oružje Heinrich Vollmer. Za ovu se strojnicu rabio standardni spremnik s 32,9 mm metka, a mogla je ispaliti 500 u minuti. Tijekom bitke za Arnhem, britanska je zračno-desantna divizija bila naoružana svojim pandanom Schmeissera. Bila je to masovno proizvedena strojnica Sten. Usporedimo ih. Na ovoj se meti vidi da Sten baš i nije precizan. Vidimo da smo njime s 2-3 hica uspjeli pogoditi ruku. Dakle, vojnik je samo ranjen i uskoro će se vratiti na bojišnicu. Ovo je meta koju sam gađao s MP40, ciljao sam na potpuno isti način, a meta je čak bila i malo dalja od prve. Dakle, MP40 je precizniji. Postrojbe Waffen-SS-a naoružane strojnicom MP40 vladale su ulicama Arnhema. Ovo je oružje odigralo presudnu ulogu u toj bitci. Pomoću njega njemačke su snage izvojevale ključnu pobjedu nad britanskim vojnicima. Bez obzira na pobjedu u Arnhemu, rat se okrenuo protiv Njemačke. Nacistički se ratni stroj pretvarao u prah pod kišom bomba. Hitlerovi su stručnjaci za oružje bili pod iznimnim pritiskom da preokrenu tijek rata u njemačku korist, te su razvili neka od najboljih, ali i najgorih oružja 20. stoljeća. Kad su stručnjaci nakon rata analizirali ova oružja u SAD-u, pitali su se kako su im samo takve zamisli mogle pasti na pamet. Prosinac 1944. Postrojbe Waffen-SS-a predvodit će posljednji Hitlerov pokušaj da osvoji rat. Vojnici koje je osobno odabrao sam Hitler rabili su oružje i vojne taktike koje su bile i genijalne i očajne u isto vrijeme. Pojavila se nova, opakija i opasnija verzija tenka Tigar koja je trebala protutnjati bojišnicom. Bio je to kraljevski tigar od 70 tona. Proizvodnja kraljevskog tigra u svakom je smislu bila očajnički potez. Bio je to najteži tenk ikad proizveden. Imao je 88 mm top koji je bio duži od onog tigra 1, veća mu je duljina cijevi povećala domet i puno je lakše uništavao druga oklopna vozila. Osim što je imao razorni top, ovaj je kapitalac bio praktički neuništiv. Niti jedan projektil savezničkih snaga nije mu mogao probiti prednji oklop. To uopće ne iznenađuje ako uzmete u obzir da je debeo 17 cm. Proizvedeno je samo oko 500 primjeraka ovih zvijeri teških 70 tona. Zbog tolike težine moralo doći do problema. Problem s kraljevskim tigrom bio je taj što je zbog svoje težine postao mehanički nepouzdan i više od svojeg prethodnika. Tako velik tenk imao je vrlo težak oklop i topovsku kupolu i bili su mu potrebni iznimno jaki motori koje jednostavno nije imao. Na belgijskim cestama na kojima se odvijala bitka za Bulge, kruna kraljevskog tigra pretvorila se u pepeo. Taj tenk nije bio prikladan za ratne operacije u Belgiji jer su tamošnje ceste bile preuske. Njegova pokretljivost i brzina nisu odgovarale željenoj brzini kretanja njemačkih postrojba. Bio je to pogrešan tenk za tu situaciju. Bitka za Bulge završila je potpunim porazom njemačkih snaga i bio je to kraj za SS-ovo kraljevskog tigra. Kada su stručnjaci nakon Drugog svjetskog rata u SAD-u proučavali ovaj tenk, pitali su se kako je samo inženjerima ovo palo na pamet. Ovaj tenk bio je apsolutni debakl jer mu je nedostao jedan ključni element, pokretljivost. Pokretljivost je zajedno s vatrenom moći i neprobojnošću oklopa jedan od tri ključna elementa u konstrukciji tenka. Moderni američki borbeni tenkovi poput Abramsa ili britanskog Challengera nastali su na tragu lakših njemačkih tenkova poput Pantera. Dok je njemački ratni stroj postajao sve očajniji, nacistički su inženjeri razvili neke od najboljih i najgorih oružja 20. stoljeća. Jedna je zamisao bila nevjerojatna.
Bila je to zakrivljena cijev Krumlauf koja se spajala na jurišnu pušku Sturmgewehr, a u početku se rabila za pucanje iz tenkovske kupole. Ova se zakrivljena cijev rabila tako da bi vojnik otvorio poklopac tenka i kroz njega cijev gurnuo van. Iz unutrašnjosti tenka naciljao bi protivnika i na taj način ostao zaštićen zahvaljujući tenkovskom oklopu. Cijev Krumlaufa bila je svinuta pod kutom od 30 stupnjeva. Bilo je to rješenje za prastari problem, kako raznijeti neprijatelja dok ste vi u sigurnom zaklonu. Nova cijev i sam metak bili su izloženi ogromnom pritisku svaki put kada biste opalili. Njemački su inženjeri eksperimentirali bušenjem rupica na cijevi kako bi se olakšalo ispuštanje nakupljenih plinova, dok je metak usporavao pri prolasku kroz zakrivljeni dio. Ovo je smanjilo trzaj strojnice pritisak do kojeg je dolazilo pri okidanju. Unatoč ovim prilagodbama, Krumlauf bi se istrošio nakon samo 300 ispaljenih metaka. Bio je to izum osuđen na propast. Uvijek mi postavljaju pitanje, funkcionira li? Odgovor je da, funkcionira, no ako namjeravate pucati iz njega dok sam ja u blizini, upozorite me tako da se na vrijeme mogu skloniti. Neka oružja konstruirana za Waffen-SS bila su, poput Krumlaufa, apsolutni promašaj. No neka su bile vrlo uspješne, futurističke zamisli, daleko ispred svoga vremena. Postaće preteče mnogih današnjih sustava naoružanja. Njemački stručnjaci za optiku izveli su svoje vojnike iz tame uz pomoć revolucionarnog sustava za noćno promatranje Vampir. Bio je to prvi infracrveni sustav u vojnoj upotrebi. Vampir se temeljio na infracrvenoj tehnologiji. Odašiljao je signal infracrvene energije nevidljiv golom oku. Zahvaljujući toj tehnologiji mogli ste vidjeti u mraku. Bio je to jedan od prvih uređaja za noćno promatranje upotrebljavanih na bojnom polju. Vampirovi potomci danas vladaju ratnim zonama u svijetu i standardna vojna oprema nezamisliva je bez naočala za noćno promatranje. Danas sve češće vidimo snimke s Bliskog istoka na kojima vojnici nose naočale za noćno promatranje. Njihova povijest seže do njemačkog sustava Vampir iz Drugog svjetskog rata. S ovim sustavom postajete gospodar noći, a u tom slučaju ste i gospodar bojnoga polja. Mnoga oružja konstruirana za postrojbe Waffen-SS-a postala su predložak za visoko razvijene tehnologije koje vladaju bojnim poljima današnjice. Strojnica Sturmgewehr MG-42, sustav za noćno promatranje Vampir, njihovo tehnološko nasljeđe nitko im ne može usporiti. Postrojbe Waffen-SS-a borile su se do posljednje kapi krvi. Bili su to najubojitiji neprijatelji. Nisu bili spremni popustiti, oštro su se borili i nisu se povlačili s položaja. Postali su tvrdokorni borci. A zahvaljujući obuci i indoktrinaciji, pretvorili su se u apsolutnu elitu. U vojnom smislu zaslužuju naziv elitnih postrojba, no problem je SS-ovaca što su nacisti. Vodila ih je nacistička ideologija. Zapamtite, pobjedili smo ih. Zasluženo. Sve ovo daje nam jasnu sliku nastanka postrojba Waffen-SS-a. Od bande političkih fanatika i uličnih nasilnika pretvorili su se u Hitlerove najubojitije borbene postrojbe koje su vladale bojišnicom zahvaljujući strojnici MG-42, prvoj jurišnoj pušci na svijetu. Sturmgewehr i najopakijem oklopnom vozilu koje se ikad pojavilo na bojnom polju, nevjerojatnom tenku Tiger. Zvali su se Waffen-SS, najstrašnije vojne postrojbe Drugog svjetskog rata.